Dobar dan svima, ja sam Nina Romić, pa danas čitamo Ulice. Učitelji su najprije bili učenici, rekao je Steven pretjerano uljudno. Aristotel je nekoć bio Platonov učenik. To je, nadajmo se, i ostao, staloženo je rekao John Eglinton. Kao da ga vidiš, uzoran učenik sa svjedodžbom pod pazuhom. Ponovno se nasmijao sada nasmiješenom bradatom licu. Bezoblična duhovnost, otac riječi sveti dah, sve otac nebeski čovjek, Hijestus Kristus, čarobnik ljepote, logos koji u nama pati u svakom trenutku. To je zaista ono. Ja sam oganj na žrtveniku. Ja sam žrtveno ulje. Dalog sudac, najplemenitiji Rimljanin od svih, A.E. Arval, nezrecivo ime na nebeskim visinama, K.H. njihov učitelj, čiji identitet sljedbenicima nije nikakva tajna. Braća velike bijele lože uvijek spremna priteći u pomoć. Krist s nevjestom sestrom, kapljica svjetlosti, rođen od oduhovljene djevice, pokajana Sofija koja je otišla prema ravni Badija. Ezoterični život nije za obična čovjeka. Oče mora najprije odagnati lošu karmu. Gospođa Cooper Oakley jednom je vidjela osnovno sredstvo naše presvjetle sestre HPB. O, fuj, sram vas bilo. Fuj to. Ne bi smjeli gledati, gospođo, zaista ne bi smjeli, kada jedna dama pokazuje svoje osnovno sredstvo. Ušao je gospodin Best, visok, mlad, blag, plavokos. U ruci je ljubko nosio notes, nov, velik, čist, sjajan. Tom uzornom učeniku, rekao je Steven, Hamletova razmišljanja o zagrobnom životu kneževske njegove duše, onaj nevjerojatni, beznačajni i nedramatični monolog, učinila bi se plitkim kao i Platonova. John Eglinton i mršteći se rekao sa sve većim gnjevom: časti mi, krv mi uzavri kad čujem da netko uspoređuje Aristotela s Platonom. Koji bi me od njih dvojice, upitao je Steven, prognao iz svoje države? Izvuci iz korica bodeže svojih definicija. Konjstvo je stvarstvo svekonja. Strujenje tendencija i oni obožavaju. Bog, buka na ulici. Vrlo peripatetično. Prostor, ono što dobra ga zbilja moraš vidjeti. Kroz prostore manje od čovjekovih crvenih krvnih zrnaca, oni puzeći plaze za Blakeovom stražnicom u vječnost koja je ovaj biljni naš svijet tek sjena. Osloni se na sada, na ovdje, kroz koje sva budućnost ponire u prošlost. I ništa za kraj, sretan svima Bloomsday.